Izmjene generalnog urbanističkog plana grada Dubrovnika na području Belvederea i na bilo kojem području grada Dubrovnika ničim ne definiraju vlasničke odnose. Stav je to gradonačelnika Frankovića. Kada se usvoji GUP za određeno područje, ono ne kaže čije je nešto vlasništvo. GUP samo definira namjenu u prostoru, što znači da ulica Vlaha Bukovca u punom svom profilu će i u budućnosti ostati ulica Vlaha Bukovca. GUP je neće promijeniti. No iz gradskog kotara ploče iza grada nisu suglasni. Ovo se ne izvukla iz dokumentacije koja je priložena gradskom vijeću. Izmjene i dopune GUP-a, ukinuće DPU-a te izmjene PPU-a rade se radi prilagodbe projektu, a sukladno idejnom rješenju studija i dolazi do te prenamjere prostora u T2. Kao što sam već rekla, da ovaj projekt anulira ulicu Vlaha Bukovca kao javni prostor zato što je nešto na njoj nagrađeno. Dakle, ta gradonačelnikova konstatacija da će javni prostor prema ovome projektu biti i ostati javni prostor ne stoji. Podsjetimo, u vikendu za nama stanovnici Zlatnog potoka i Svetog Jakova zajedno s ostalim sugrađanima organizirali su miran prosvjed na ovu temu. Gradonačelnik smatra kako su pojedinci iskoristili prosvjed za skupljanje političkih poena. Pitao sam se tko je to, međutim kad sam vidio koji su akteri došli na sam prosvjed, dakle osim stanovnika Zlatnog potoka vidjeli smo tamo pripadnike liste Srđe grad, onda sam vidio tu i članove SDP-a. Nažalost, jako mi je žao da on to svaša kao mi smo protiv, mi smo za. On bi s nama trebao, on je zapravo taj dan trebao biti s nama na tom prosvjedu. A jeste ga zvali? Da. Ja živim unutar zidina u Starogradskoj jezgri i mene se jako tiče što će biti sa Svetim Jakovom. Kad sam čula da tu ima neka posla, da se odazvala, zato što smatram da aktivisti ne rušu gradonačelnika. Aktivisti sa primjerenim argumentima pomažu gradonačelniku. Inzistiram na tome i ja mislim da će tu gradonačelnik stati da u stvari smo mi njemu došli pomoć. Stanovnici Zlatnog potoka i Svetog Jakova jesu za obnovu hotela. Jedino što traže je da se imovinsko-pravni odnosi urede i da oni imaju svoja prava kao građani i da se ne dogodi da grad Dubrovnik urbanističke planove prilagođava partikularnim interesima investitora.